Ministar pomorstva, prometa i infrastrukture iz Vukovara poručio: svi veliki infrastrukturni projekti u Vukovarsko-srijemskoj županiji idu u realizaciju. U ovoj godini pripremit će se dokumentacija za početak radova na kanalu Dunav-Sava i dovršiti brojni drugi projekti. Idemo u realizaciju i Vinkovačke zaobilaznice i u dovršetak Šokačke magistrale. Ministar graditeljstva i prostornog uređenja Lovro Kuščević u Županji: cilj do kraja godine obraditi i riješiti svih preostalih 400.000 zaprimljenih zahtjeva za postupak legalizacije. Gradsko vijeće Vukovara: nezadovoljni razrješenjem ravnateljice Vukovarske knjižnice, sjednicu napustili oporbeni vijećnici. Prosvjedovali i vijećnici SDSS-a i napustili vijećničke klupe zbog neprihvaćanja financijskog izvješća vrtića Vukovar 2, gdje se odgoj i obrazovanje održava na srpskom jeziku i pismu. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Svi veliki infrastrukturni projekti u Vukovarsko-srijemskoj županiji idu u realizaciju, poručio je to ministar pomorstva, prometa i infrastrukture Oleg Butković u prigodi radnog posjeta Vukovarsko-srijemskoj županiji. Nastavit će se priprema dokumentacije za izgradnju višenamjenskog kanala Dunav-Sava, izgradnja Vinkovačke obilaznice i Šokačke magistrale. Uz domaćina župana Božu Galića sastancima su nazočili gradonačelnici svih pet gradova, ali i ostali predstavnici izvršne vlasti. Ministar je obišao i Luku Vukovar. Iza zatvorenih vrata razgovaralo se o brojnim projektima, kako cestovnim, tako i onim riječnim i željezničkim. Tako su se na dnevnom redu između ostalog našle i Vinkovačka obilaznica i Šokačka magistrala. Gradonačelnici Vinkovaca i Otoka imaju razloga za zadovoljstvo. Oba projekta idu dalje. Da, evo, konačno, hvala Bogu, da moram tako reći, da kreće, da je u predviđenom proračunu, da ćemo sad vrlo brzo ići s raspisivanjem natječaja, odnosno Hrvatske ceste, i početi izgradnju prvih 1,6 km do Mirkovaca, a onda nastaviti dalje do Nuštatske ceste, odnosno obilaznice za Vukovar. Imamo završiti dionicu Otok Slakovci u dužini od 8 km, vrijednost investicije 25 milijuna kuna, izgrađen je most na Bosutu prije 12 ili 13 godina i sa završetkom te ceste tu cestu stavljamo u funkciju. To znači da će put Šokačkom magistralom, koja sela Cvelferije spaja s Vukovarom, ali i Vukovarcima, za 15 km biti skraćen put do autoceste. A da je sastanak bio plodonosan, moglo se zaključiti i po najavi resornog ministra o daljnjim radovima značajnim za kanal Dunav-Sava, za kojega je ustvrdio da je riječ o velikom projektu kojeg Hrvatska bez europskog novca ne može sama financirati. Dogovorili smo da će Lučka uprava učiniti i dostaviti ministarstvu potrebna sredstva za izradu projektne dokumentacije i potrebitih studija, i to ćemo planirati u 2016. godini, jer imamo prostora unutar ministarstva. Ako igramo utakmicu, da se uključuju naši plovni putevi i koristimo naš Dunav, europske plovne puteve, moramo to zadnji vlak i zadnji vagon da to napravimo. Oni se mogu i ovakvi investicijski projekti financirati iz Europske unije. Ja očekujem i obećanje jesu da se to završi dokumentacija etapno do kraja i da se hitno počne raditi. Što se pak tiče željezničkog koridora 10, i tu su izneseni konkretni planovi. Zbog nizinske pruge Butković je ustvrdio da je pao u drugi plan, ali je najavio projekt modernizacije i elektrifikacije pruge Vinkovci-Vukovar. Ove godine ćemo, to je 55 milijuna eura, ove godine će se raspisati natječaj, počet će se s radovima, a isto tako i sa izradom sve potrebne dokumentacije da spojimo taj dio sa Dugim Selom, jer činjenica je da je taj dio 10. koridora Hrvatskoj prevažan, tako da ćemo i tu staviti u 6. brzinu. A da bi se stavilo u 6. brzinu, to znači pripremiti svu potrebnu dokumentaciju kako bi se modernizacijom i elektrifikacijom pruge Vinkovci-Vukovar trenutačna brzina od 50 km podignula na 120 km na sat. Naš cilj je, znači, završiti dokumentaciju do sredine ove godine i imati tender i početak radova do kraja ove godine, što je u biti, što biti predstavlja naš prioritetni projekt. Prioritetan nam je tim više što će nam omogućiti i privlačenje dodatnih sredstava za cijeli bivši deseti koridor, zato što ga ukalupljamo u priču Rajna-Dunav.
Ministar je u svom radnom posjetu Vukovaru obišao i Luku Vukovar, koja je 2015. godinu završila s 23% većim pretovarom u odnosu na godinu prije i kojoj predstoji proces privatizacije. Mi smo prošle godine pretovarili 303 tisuće tona robe, što nije dovoljno za naše poslovanje. Imamo 75 zaposlenih, u prosjeku imamo 15 do 20 ljudi koji je višak. Međutim, nismo radili otpuštanje, znači vodimo brigu o socijalnom momentu. I tražimo ulagače, dodao je Mihaljević, koji bi, ustvrdio je, donijeli godišnje barem 200 do 300 tisuća tona robe. Ono što ostaje zaključiti jeste da su posjetom ministra Butkovića najavljeni važni strateški projekti. Sigurno je da svi u Vukovarsko-srijemskoj županiji priželjkuju da se ova priča što prije pokrene, jer je ona bitan kotač zamašnjak života na ovim prostorima. Zadovoljan sam ako se ta obećanja koja su napravljena danas izvrše, bit će mi drago. Ministar graditeljstva i prostornog uređenja Lovro Kuščević u sklopu radnog posjeta Vukovarsko-srijemskoj županiji obišao je županijsku ispostavu odjela za prostorno uređenje, gradnju i zaštitu okoliša u Županji. Tom prigodom održao je radni sastanak na kojemu su sudjelovali pročelnica Silvana Tvrz te zamjenici Vukovarsko-srijemskog župana Željko Cirba i Zdravko Kelić. Razgovaralo se o strateškom planu legalizaciji i e-dokumentima. Na sastanku se raspravljalo o postupku legalizacije, ubrzanju postupka izdavanja dozvola za gradnju, funkcioniranju sustava e-dozvole i brojnim drugim značajnim temama. Prostorni planovi su osnov života svake županije, pa je tako i u strategiji Vukovarsko-srijemske županije on strateška točka. U tijeku su četvrte izmjene i dopune prostornog plana, a to pak znači da svi strateški projekti koji se planiraju do 2020. moraju biti sastavni dio prostornog plana. Na temelju tog prostornog plana će se izdavati građevinske dozvole kao uvjet za povlačenje sredstava iz strukturnih i kohezijskih fondova. Moram najaviti i da će Republika Hrvatska vrlo brzo usvojiti strategiju prostornog razvoja, a na temelju koje će biti izrađen prostorni plan Republike Hrvatske, te će i to omogućiti bržu realizaciju strateških projekata u Republici Hrvatskoj. Razgovaralo se i o sustavu e-dozvola. Iako je riječ o dobrom projektu, i ministar se slaže da ima dosta poteškoća u njegovoj provedbi. Želja nam je do 6. mjeseca ove godine dovršiti te probleme, restrukturirati sustav kako bi on mogao biti u punoj provedbi u svim našim ispostavama. Ono što je na sastanku apostrofirano kao problem je potez bivše vlade o preuzimanju djelatnika na proračunski teret županija. Naravno, jedan od problema je da smo mi kao županija prije nekoliko godina preuzeli ljude iz državne uprave, znači koji rade u našim uredima, i imali smo nekoliko godina plaćene troškove, znači plaće i tako dalje. Međutim, prije nekoliko godina su ti novci nama iz proračuna uklonjeni, znači više ih nema. Na zajednici županija smo raspravili, uzeli smo čak i odvjetničku kuću da nas zastupa, jer 2 milijuna kuna godišnje su za nas veliki novci. Upoznao sam da postoji taj problem u svim županijama, dakle financiranje tih plaća. Evo i danas ćemo razgovarati o tome, pa ćemo vidjeti je li moguće na neki način riješiti taj problem na obostrano zadovoljstvo. Što se pak tiče legalizacije, ministar je ustvrdio da se provodi relativno dobro. Zaprimljeno je 800 tisuća zahtjeva, a riješeno nešto više od 400 tisuća. Cilj je da do kraja ove godine svi pristigli predmeti budu obrađeni i riješeni. Zaista postoji objektivan problem da veliki dio naših građana nije u mogućnosti platiti sve obveze koje proističu iz legalizacije, no evo ga, to je problem s kojim se moramo suočiti, jer zaista moramo urediti stanje u prostoru. I legalizirati sve što se da legalizirati, dodao je ministar zaključivši, jer je to uvjet kako bi se mogla voditi kvalitetna prostorna, planska i graditeljska politika. U Vukovaru je održana sjednica gradskog vijeća. Tradicionalno napet i aktualni sat prošao je relativno mirno, sve do SDP-ova pitanja o smjeni ravnateljice Vukovarske knjižnice Vlatke Surma-Sabo. Upravo je neuvrštavanje rasprave o ovoj temi na dnevni red sjednice ponukalo oporbene vijećnike da istu napuste, no kasnije su se ipak vratili. No nakon napuštanja iste sjednice kasnije nisu se vratili vijećnici SDSS-a, nezadovoljni, kako su rekli, nejednakim odnosom prema gradskim tvrtkama nakon neprihvaćanja financijskog izvješća vrtića Vukovar 2. Za gradonačelnika Penavu šok. Pitanje stiglo je iz redova SDP-a. Da li je točna informacija da je grad u teškoj financijskoj situaciji i da je protekla 2015. godina završena u višemilijonskom minusu? Nije točno.
Kad je riječ o životinjskom svijetu grada Vukovara, komičnih izjava unatoč nekomičnim temama kao inače nije nedostajalo. Jednom sam se vraćao, negdje bilo jedan sat, vidio sam jednu lisicu je tu ispred ovog solitera, upravo na ovom nekom parku, odnosno pravate površini, dva fazana, jednu srnu. Ja rekao da sam zoološki došao i se vraćam u grad. S obzirom na moguću ugrozu od bjesnoće, Penava je zadužio nadležnu pročelnicu da se slučaj provjeri i da se poduzmu potrebne radnje. Vijećnike su među ostalim zanimala i pitanja vezana za obnovu pojedinih ulica i cesta, obnovu hotela Dunav, kao i uštede u gradu na način da se osnuje svojevrsni holding u kojemu bi se na čelo svih gradskih tvrtki postavio jedan generalni direktor, s čim se okvirno složio i Penava. Ovo što vi kažete ima smisla, ima logike. Na prvu, na drugu trebala bi jedna ozbiljna studija koja bi pokazala što to je. Puno jača rasprava povela se nakon upita SDP-ove vijećnice Biljane Gača zašto na sastanku s potencijalnim partnerima za izradu intervencijskog plana u okviru programa integrirane fizičke, gospodarske i socijalne regeneracije malih gradova teškog 25 milijuna eura nisu nazočile neke udruge koje iza sebe imaju dobre projekte. Mislim da ste te udruge koje zaista povlače ogromne novce iz europskih fondova trebali pozvati na sastanak. Svako misli da evo i on može od tih 22 miliona izvući nešto novca za sebe. Uslijedila je i rasprava gradonačelnika Penave i SDP-ova Gorana Bošnjaka zbog smjene ravnateljice Vukovarske knjižnice Vlatke Surma Sabo, a upravo zbog neuvrštavanja rasprave o ovoj temi na dnevni red sjednice, oporbeni vijećnici napustili su sjednicu. Ravnateljica je provodila brojne aktivnosti i sada dolazi u situaciju da jednim nezakonitim rješenjem gradonačelnika, gdje je po nama prekršio i svoje ovlasti, gdje je on imenovao novu ravnateljicu, a to je u isključivoj ovlasti gradskog vijeća. Od tri kandidata koja se prijavila na natječaj, dva nisu ispunila formalno pravne uvjete, znači dokumentacija tražena nije bila pravovaljana. Ovo je jedini kandidat koji je imao sve uvjete i sukladno tome osnivač je grad, a grad predstavlja gradonačelnik je imenovana ova osoba na prijedlog upravnog vijeća, tako da je sve u skladu sa zakonom. Oporbeni vijećnici ipak su se vratili, a u nastavku sjednice usvojene su odluke o korištenju usluga i prostora poduzetničkog inkubatora, te o dodjeli novčanih sredstava trima udrugama iz područja kulture. U drugom pozivu je bilo dostupno 25.000 kuna za ova tri projekta udruga odobreno je 16.500 kuna. Među ostalim jednoglasno je prihvaćeno i financijsko izvješće dječjeg vrtića Vukovar 1, ali ne i izvješće vrtića Vukovar 2. Vijećnici SDSS-a napustili su sjednicu nakon glasovanja, nezadovoljni, kako su rekli, nejednakim odnosom prema gradskim tvrtkama. Inače, danas je Vukovarsko gradsko vijeće dobilo i novu vijećnicu. SDSS-ova Mirjana Orešćanin zamijenila je stranačkog kolegu Miroslava Mikerevića, koji se povukao iz osobnih razloga. Dodajmo ovome kako se povodom današnje sjednice Gradskog vijeća Vukovara priopćenjem za javnost oglasio klub vijećnika SDSS-a. Ističu i da je dječji vrtić Vukovar 1 poslovnu godinu završio s financijskim gubitkom, a iz proračuna im je isplaćeno 90% sredstava, dok je vrtiću Vukovar 2 isplaćeno 67% sredstava, kažu u SDSS-u. Unatoč tomu, izvješće vrtića Vukovar 1 je prihvaćeno, a neusvajanje financijskog izvješća za vrtić Vukovar 2 izvedeno je bez ikakve valjane i suvisle argumentacije i primjenom dvostrukih standarda. Stoga je klub vijećnika SDSS-a bio primoran uz znak prosvjeda napustiti sjednicu. Stoji između ostaloga u priopćenju kluba vijećnika SDSS-a. Počela je stručna rasprava o cjelovitoj kurikularnoj reformi u Hrvatskoj. Rasprava će trajati najmanje mjesec dana. Odlazit će se u škole, no najvećim dijelom provodit će se putem interneta. Više donosimo u pregledu značajnijih dnevnih zbivanja. Radna skupina koja je započela rad na reformi obrazovanja nastavlja sa svojim poslom za sada do 15. lipnja, a po potrebi i nakon toga. Zaključak je to sastanka između voditelja radne skupine Borisa Jokića s potpredsjednikom vlade Tomislavom Karamarkom i ministrom znanosti, obrazovanja i sporta Predragom Šustarom. Ovo je jedan okvir kojega svi moramo podržavati. Školstvo mora biti zaštićeno od politike i politikanstva, izjavio je Karamarko nakon sastanka. Šustar je rekao da poštuje kvalitetan rad na ovom projektu i dodao da imaju puno povjerenje u kolege iz ekspertnih radnih skupina. Za reformu školstva dodao je bit će dovoljno novca, a dio sredstava namaknut će se iz europskih fondova.
Prema najavama ministra financija Zdravka Marića, Hrvatska bi ove godine trebala iz Europske unije povući 78% više sredstava nego lani. Europarlamentarka Ivana Maletić kaže kako su iz Europskog parlamenta uputili prijedlog Europskoj komisiji da se pojednostave procedure natječaja, jer ih mali i srednji poduzetnici ne mogu pratiti. Ustvrdila je kako je lani od 900 milijuna eura povučeno samo 400 milijuna. Konstantno se povlačilo puno manje i zbog toga će se na kraju 2016. oduzimati sredstva. Maletić procjenjuje da je riječ o oko 200 milijuna eura. Golem pad cijena sirove nafte izazvao je velike promjene, opipljive i za prosječnog stanovnika Hrvatske. Pada cijena benzinskih i dizelskih goriva, a očekuje se i pad cijena niza proizvoda na tržištu. Pad cijena nafte pozitivan je za gospodarstvo, no u problemima su hrvatski proizvođači. Smanjen trošak proizvodnje i transporta i zatvoreno rusko tržište znači da će nas uskoro preplaviti jeftini proizvodi, od onih poljoprivrednih do metalurgije. Već sada se kupcima nudi svinjetina iz Danske po cijeni koja je hrvatskim proizvođačima neprihvatljiva. Sve ovo dobra je vijest za potrošače, no loša za hrvatske proizvođače koji će trebati tražiti nove formule za opstanak na tržištu. Kao i diljem ostatka Hrvatske, tako su se i u Vukovarsko-srijemskoj županiji pravaši na prigodan način prisjetili oca domovine doktora Ante Starčevića, a povodom 120. obljetnice smrti ovog hrvatskog velikana. Središnje obilježavanje na istoku Hrvatske upriličeno je u Vinkovcima. Izaslanstvo podružnice HSP-a dr. Ante Starčević Vinkovci polaganjem vijenca, paljanjem svijeća i molitvom ispred središnjeg križa na rimokatoličkom groblju odalo je počast ocu domovine. Uz članove nadzornog i izvršnog odbora podružnice, obilježavanju 120. obljetnice smrti dr. Ante Starčevića nazočili su i predstavnici viših stranačkih tijela, predsjednik stranačkog odbora za kulturu i pročelnik upravnog odjela za turizam i kulturu Vukovarsko-srijemske županije Viktor Lukačević, predsjednik odbora za financije i glasnogovornik stranke Hrvoje Niče, te do predsjednik stranke i predsjednik skupštine Vukovarsko-srijemske županije Antun Žagar. Ovom prigodom javnost je upoznata i s inicijativom Starčevićanaca za uređenje dijela ulice doktora Ante Starčevića u Vinkovcima. S obzirom na idejno rješenje koje je stranka pripremila, tu namjeravamo, dakle, uz pomoć naših koalicijskih partnera u gradu i potporu javnosti postaviti poprsje oca domovine. Pravaštvo u Vinkovcima egzistira više od stoljeća i pol, stoga je dužnost HSP-a dr. Ante Starčević da kao dio vlasti u Vinkovcima ovu inicijativu i realizira, u spomen na tvorca moderne hrvatske nacije i utemeljitelja izvorne hrvatske političke misli, pravaštva, zaključio je glasnogovornik stranke Hrvoje Niče. Dnevnik je gotov, ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Hvala vam za pozornost. Doviđenje.